Poštovanje svima. Moje pitanje gradonačelniku odnosi se na prostor parkirališta ispred ustanove od javnog značaja, to je Dom zdravlja Koprivničko-križevačke županije. Naime, tamo nema nijednog parkirališta označenog za vozače osobe s invaliditetom. A znamo da odluka, odnosno svako parkiralište javno mora imati i određeni broj označenih parkirališta za osobe s invaliditetom. Da li mi možete odgovoriti, da li će se to moći riješiti i ako da, kako? Dobro, dakle, cijeli taj prostor koji je u krugu bolnice i doma zdravlja nije pod upravljanjem grada Koprivnice, iako smo mi u nekoliko navrata nudili da, ako ništa drugo, naš koncesionar barem uredi to. Mi ćemo vaš apel proslijediti ravnateljici doma zdravlja, mislim da dom zdravlja u ovom trenutku upravlja sa tim parkingom i dakle, apelirati i uputiti na slovo zakona koji govori da negdje 3% parkirališta mora biti označeno za osobe sa invaliditetom. A nadam se isto tako da i u jednom trenutku to više neće biti Dom zdravlja Koprivničko-križevačke županije, nego Dom zdravlja grada Koprivnice, pa ćemo onda moći i izravno utjecati na donošenje nekih odluka. Što se tiče parkirališnih mjesta koje su pod upravljanjem grada Koprivnice, broj parkirališnih mjesta za osobe s invaliditetom daleko nadilazi našu zakonsku obvezu. Dakle, oni su u ovom trenutku više od 5% i ne samo to, nego je i tako koncentriran, dakle da ga ima, da je raspršen na raznim mjestima po gradu, odnosno svaki gdje postoji nekoliko parkirališnih mjesta, trudimo se barem jedno onda u tom trenutku da bude za osobe s invaliditetom. Ali uputit ćemo apel ravnateljici pa zamoliti da to napravi.